Pozdrav, Štit iz Bjelovara. Pozdrav Branko, slušamo vas. Objasnio bi onima koji ne znaju na kakvim temeljima današnja Republika Hrvatska počiva. Htio bih kazati da sam bio mlad, imao sam 19 godina. Znači, živio sam u onom bivšem sistemu i sjećam se datuma 25.5.1977. godine, tada bio dan mladosti i bio Titin rođendan. Sjećam se, taj dan je bio muran, nikog nije bilo na cesti. Ja mlad i jedno društvo, trgao sam zastavu za Titin rođendan i našao sam se pred sudom. Sudio me je Miroslav Čačija. Znači, osudio me je na 60 dana zatvora i da platim 60 dnevnih dohodaka tada. Zanimljivo je što poslije u ovom sistemu Miroslav Čačija je postoje župan Bjelovarsko-bilogorski sa 2 mandata. Znači, komunistički povjerenik i bolje bi rekao udbaš, postaje zastupnik, čak i u Saboru postaje. Dešava se 8.12.2010. kada je predsjednik Ivo Josipović u Bjelovaru otvarao obnovljeno, restaurirano partizansko groblje na Boriku. Tada je bio i gradonačelnik Antun Korušec, znači Miroslav Čačija je bio i Milorad Pupovac. Znači, oni su otvarali groblje koje je mistifikatorsko, koje uopće ne postoji. Šta želim kazati? Da ta osoba koja mene sudila u bivšem sistemu, kad sam ja bio mlada osoba, htio sam tada Hrvatsku, htio sam bolji život, htio sam sve. Danas ta osoba lijepo ima veleposjednike, a što je najzanimljivije, bio je ravnatelj bolnice i ostavio bolnicu sa 80 milijuna u minusu i otišao na mjesto sa 2 mandata za župana. Došao u Sabor preko HSS-a kojega se poslije odrekao, odnosno izdao. A zanimljiva je stvar kako su na tom groblju partizanskom potrošili novce, obnavljali su groblje i bio je tada i Pupovac. A mi Hrvatsku nemamo, dok god Pupovac ima sliku u Saboru, u svome kabinetu od četnika Jovana Raškovića koji je dizao pobunu ovdje po Hrvatskoj. Znači da isti ljudi, to je ono što sam htio kazati i objasniti, da isti ljudi koji su bili u bivšem sistemu nalaze se sada u vlasti i da se nije ništa promijenilo i da mi nismo vlasnici više ničega, nego možda smo vlasnici samo ove krpe sa nakarađenim hrvatskim grbom sa životinjskim carstvom, gdje je Hrvatska podijeljena na 5 regija, a to ćete vidjeti kako će se podijeliti u raspadu Hrvatska na tih 5 regija, zato što su to stavili. A što se tiče ovog gospođe što je rekla za gospodina Plenkovića da on nešto ima protiv Tuđmana, to nije istina. Gospodin Plenković je otvorio u Zagrebu od Tuđmana je otvorio spomenik. Ali da se ne bi vraćao na to, htio bi samo kazati da isti ljudi su zasjeli na pozicije i danas su dobro uhljebljeni i niko se ne makivaju i mi nemamo nikakvu Hrvatsku. Evo to hoću kazati. Evo, hvala vam gospodine Branko. Samo bih htio ponoviti, dogode u Saboru, znači Hrvatskom saboru, slika je na zidu od Jovana Raškovića koji je dizao pobunu sa četnicima, dok god Milorad Pupovac ima tamo tu sliku, mi nemamo Hrvatsku. A on je 10 mandata u Saboru kao i Furija Radin, kako je ona gospođa rekla. Doviđenja. Hvala vam gospodine Branko, ugodan dan. Halo.